Opet ću krenit s juhom, nju ću koristiti tek sutra, ali lakše mi je kad ju imam spremnu. Batkiće od krivca ćemo pojesti za ručak ili večeru danas. Za ručak stavljam peć 2 zabatka, prvo pod foliju na 180 stupnjeva, otprilike 40 minuta. Tijesto za kiš radim od 200 g brašna, malo soli, 100 g maslaca i jednog jaja, pa zamotanu foliju stavim u frižider. Za punjenje sam popržila pancet u porilu kiblitu koju sam ubrala u vrtu. U predjeli idu 2 jaja, 400 g vrhnja, malo papra i 150 g naripanog sira. Kiš će nam biti sutra za gablec na poslu i večeru. U namašeni kalup stavim razvaljano tijesto i poravnam, ispockam vilicom pa stavim pancetu i povrće i preljev od jaja i vrhnja. Pečem 40 minuta na 180 stupnjeva. Piletinu okrenem i izvadim višak masnoće od pečenja i zapečem na 200 stupnjeva još 15 minuta bez folije. Stavila sam kuvat krumpir i cvjeta ću iz vrta, od toga ću napraviti pire kao prilog piletini. Cvjetača me uvatila nespremno, krenila je u cvijet pa sam je morala pobrati. I to je to za danas. Prvi plodovi iz vrta su na tanjuru, a ja sam prisretna. Vidimo se u sljedećem videu.